je istina i ovo nisu ljudi koji su neradni. Ovo je ljudi koji žive još uvijek od ovog rudnika i nastoje preživjeti radeći na ovom rudniku, ali to nije dovoljno. Evo i za naših dođe iz grada uprave. Da li je neko barem pogledao kroz prozor u vas, ako da mu se nešto vrati? Pa danas u ovom trenutku još niko nije iz uprave obratio. Ja sam jutro sada rano da pokušam prikupiti neke nove informacije. On nema nikakve informacije konkretno kako se rješenje naših zahtjeva i oni ljudi kažu 60-70 sati su ovdje i biće još ako treba 100-200 sati 5 dana besplatno treba da se riješi, ali kažem način na koji nas noću boli i vjerujem kažem da ćemo tokom dana nekako za 15 sati vjerovatno se pravna situacija na terenu u smislu nekog konkretnog rješenja neke drugačije odluke koje će biti vjerovatno radikalni i ne primit ćemo. Kada čeka svoj platu Pa recimo da je to prvi da se ajde kažem svaki mjesec jedan penzioner kaže Kugra u Zenici penzionaša, mislim 480 ljudi trenutno kaže čeka isplatu matorskog tog polučeg prava i plate i svih potraživanja za mjesec april da bi jednostavno kaže preživjeli i bolje kući. Ja ne znam ništa da mi nismo čuli. Ja ne znam dosta više njegove demagogije ovdje. Ja ne znam i gdje ideš sad? Ja ne znam da više dosta i te tvoje pravo. Znači, mi držimo pod kontrolom, sve ti neku stvar nas stišava, gdje da više ovo riješimo. Ako ne verete vi riješimo, da mi rješajemo više. Nema njegovih peta. Dosta više te demagogije ovdje. Ne veš, znači držiš stvar ovdje pod kontrolom cijelo vrijeme, znači šuti, znači nas držiš pod kontrolom. Ako ne verete riješi stvar, neće da rješavam da idemo za Sarajevo više. Jebote više ovo rješavanje ovdje. Jebo više, znači da se organizujemo, znači se prebrimo, ima nas dovoljno. Ovdje si doveo ljude, vam leže ovdje ljudi dalje, to više rješajemo. Ako ne merete riješiti, dalje riješimo mi svojim putem. Dosta je više i premijera gore, i Lakića, i Nikšića, dosta je više. Da se ovo riješi više jednom. Ne merete riješiti, da idemo da to riješimo, idemo za Sarajevo više. Nema više povratno, mi nemamo više šta izgubiti. Iz uprave niko ne dolazi, niko se ne obraća ovdje. Kome je više ovo? Ako se ne mere riješiti, idemo da riješimo, onaj ko mora da riješi, idemo da rješajemo to. Dosta je više, tvoja demagogija od petka do petka, dosta je više. Lisice s nam možemo ići na biro ni nigdje ba. Jebo, sviši, kralj baš, jebo i vašim šava.